do 15. u mjesecu režije se moraju platiti. Koliko mjesečno morate potrošiti? Evo, sad sam dobio račun za 12. mjesec 902 kune. Je li to puno? Pa kako za koga? Ako ima mirovnu 2,5-3 tisuće kuna, nemam šta pričati. Računi za grijanje bit će i veći, jer tako diktira situacija na tržištu. Tržišna cijena plina otišla je u nebo, a na ozbiljnost situacije upozorilo je Udruženje opskrbljivača i distributera plinom Hrvatske gospodarske komore, prema čijim bi procjenama cijena mogla skočiti za od 59 do 86%. Ono što će uslijediti od travnja mjeseca ove godine je korekcija cijena na gore. Ona se u vrlo visokim postocima dogodila na razini cijele Europske unije i to nije moguće izbjeći. Ono što je moguće, moguće učiniti to da ta korekcija u Hrvatskoj bude što je moguće blaža. Da će do promjena doći nakon 1. travnja do kada su cijene ugovorene, potvrđuju i izbrod plina. Poručuju i da iako situacija nikada nije bila ekstremnija, problema s isporukom na njihovom području neće biti. Do travnja, točnije kraja sezone grijanja, nadaju se nešto lakšoj situaciji koja će ovisiti i o potezima države. Ministar je najavio sljedeće. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja će u narednim tjednima predložiti određene iskorake vlade u smislu regulatornog okvira i izmjene nekih zakona. Dopustite da prije svega to iskomuniciramo na vladi, odnosno da prođe raspravu na užem kabinetu, a onda ćemo u konačnici to komunicirati pred hrvatskom javnošću. A javnost se nada da će država intervenirati. Ja mislim da će intervenirati. Do sad su valjda pomagali, valjda će i od sad. Kolaps sustava opskrbe o kojemu se danima priča, čini se, građane ne brine toliko koliko ih brinu računi. Još se može izdržati, ali ako bude cijena sve veća, ne znam kako će. Ne tako davno upozoravali su i sindikati. Neki pokazatelji iz Europske unije kažu da je negdje oko 19,1% onih građana u Hrvatskoj čija su primanja ispod 60% medijalne plaće, da su zapravo građani koji si ne mogu čak niti grijanje zimi priuštiti. A rastom cijena plina takvih bi moglo biti još više. Veći računi pojedinca su naveli i na razmišljanje o povratku na druge oblike grijanja. Jesam razmišljao, ali pošto sam u godinama star, ne mogu nositi drva. Treba mijenjati peć, treba mijenjati, i imam na plin grijanje. To bi opet mi je veliki izdatak. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja 1. travnja donijeće novu odluku o ograničavanju nabavne cijene, međutim opskrbljivači poručuju da to za njihov spas neće biti dovoljno. Spominje se i smanjenje PDV-a na opskrbu plinom sa 25 na 13% kao mogući oblik pomoći, ali rješenja se još uvijek traže. Svi se nadaju smirenju stanja na plinskom tržištu.